S više od 60 zaposlenika, 15 doktora dentalne medicine i preko 30.000 zadovoljnih pacijenata smjestio se Štima Centar dentalne medicine u Zagrebu. Vrhunski stručnjaci iz svih 7 grana stomatologije i vrhunska tehnološka oprema ovdje su kako bi i najtežu dentalnu situaciju pretvorili u zdrav i lijep osmijeh. Najponosnija sam na naše pacijente. Dakle, na tisuće i tisuće ljudi koji desetljećima dolaze kod nas. To su sad već djedovi i bake koji su dovodili svoju djecu, tu su sad i unuci, znači treća generacija. Kažu da smo posvećeni i da se osjećaju i ugodno i apsolutno sigurno ovdje među nama. To je ponos zbog toga što smo toliko sebe uložili u taj rad i trud i ta jedna sinergija između liječnika i pacijenta koja je najvažnija i na to sam jako ponosna. Tim doktora, asistenata i dentalnih tehničara vodi brigu o svakom pacijentu od njegovog prvog pregleda do završnog rada. Protetika, kirurgija, rentgenska dijagnostika, parodontologija i estetska stomatologija grane su dentalne medicine koje Štima Centar pokriva. Najdraži dio rada je kada vidimo naše pacijente kako s osmijehom napuštaju našu ordinaciju. Kod nas se svi vrlo brzo opuste i daju nam svoje povjerenje. Upravo je vraćanje osmijeha na lice misija ovog dentalnog centra s dugogodišnjom obiteljskom tradicijom. Stomatologija je u mojoj obitelji već generacijama i upravo sam od njih dobila tu ljubav prema stvaranju novih, zdravih i lijepih osmijeha. Tehnologija je u stomatologiji nevjerojatno uznapredovala, a Štimac Centar je prati u stopu. Moderan zubotehnički laboratorij opremljen suvremenom tehnologijom integriran je u dentalni centar, pa se svi protetski radovi izrađuju vrlo brzo, po željama pacijenta, a u dogovoru i po preporuci doktora. Štima Centar dentalne medicine je mjesto za svakog pacijenta. Svaki novi korak u radu korak je za pacijenta, za njegovo zdravlje i udobnost. Posjetite Štima Centar dentalne medicine i vratite osmijeh na lice.